Poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Evo, današnja je tema peti pohod za hrvatske branitelje poginule na Velebitu. Sa velikim zadovoljstvom u studiju pozdravljam velečasnog Ivana Blaževca, vojnog kapelana u zapovjedništvu Hrvatske kopnene vojske u Karlovcu. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Uvijek. Evo, pomalo je neobično, još se nije dogodilo da velečasni nam dođe u odori, ali zapravo je velika čast i ponos vidjeti je i to što je netko u odori ovdje u studiju u emisiji Moja Hrvatska. Pa meni je ovo drago da je to, pošto je prvi put, ali ja vjerujem da neće biti zadnji i da će svi moji kolege dobiti priliku da evo i na ovoj televiziji imaju nekakav svoj oblik djelovanja i prikažu rad nas kapelana. Ali evo, ovo je u jednoj drugoj priči i vezano je za jedan, ja bih rekao, peti pohod planinara na Velebit i branitelj. Ali svakako ćemo saznati o tome što zapravo znači biti vojni kapelan i širom otvoriti vrata vašim kolegama, evo da tako kažem. I Josip Lukinić, član Hrvatskog planinarskog društva Gora, dobro nam došli. Hvala se, Marija. Uvijek bio hvaljen. Evo, ja moram na početku reći da je, sam, evo, imala sam prigode, imala sam sreće, prilike, ne znam kako bih rekla, ići na hodočašće u Velebiti, na Velebiti, da je to doista jedno iskustvo koje se zapravo pamti. Pamti se zato što nema čovjek prigodu svaki dan biti na jednoj planini, biti tako blizu nebu, blizu oblacima i zapravo blizu Bogu i moliti se za one koji nas upravo odozgo gledaju. Ali evo, idemo možda za početak da zapravo vi kažete o tom pohodu. Dakle, zbog čega će se baš održati 4., 6., 5. po redu, ko stoji u organizaciji, što se sve događa. Organizacija je doista, nije zapravo jednostavna. Tim više što se treba gore popeti na Velebit. Pa, baš suprotno. Organizacija ovog pohoda je vrlo jednostavna. Rodila se ideja, okupio se tim ljudi koji je tu ideju realizirao. Sami smo od sebe odredili nekako taj lipanj, početak lipnja, radi vrućine, nisu još one ljetne vrućine, opet prođe ono nestabilno proljeće. I tako smo se okupili i odabrali smo tu lokaciju na Velebitu upravo zato što je pristupačna svima. Radi se o dušicama Podno Svetog brda, na koji dio mogu doći iskusni planinari, ali i hodači rekreativci. Tako da već petu godinu za redom okupljamo više stotina branitelja, planinara, hodočasnika i razvijamo se iz godine u godinu. Veličasni, vaša uloga u tom, a onda ćemo se vratiti na to koga se zapravo mi sjećamo, znači za čije duše se molimo. Dakle, peti pohod za hrvatske branitelje na Velebit iz godine u godinu nekako postaje, ja bih rekao, tradicionalan. Što u sudjelovanju samih branitelja, što u sudjelovanju planinarskih udruga. Naravno, naša uloga svećenika, nisam ja tu jedini, ima tu i više i župnika i svećenika u nekim, ja bih rekao, drugim situacijama rada, a i nas, vojnih kapelana. I evo, dakle, prikazivanje svete mise gore na dušicama za poginule i molitva kod spomenika i možemo reći taj hod, pratnja svih tih hodočasnika koji zapravo sudjeluju u ovoj aktivnosti. Naravno da uvijek je to pitanje bilo nekakve pastoralne razbore, to jest ja sjećam na satima iz pastoralne teologije, uvijek nekako su profesori postavljali pitanje tog hodanja okolo po šumama, gorama, da li to ima pastoralnog smisla. I mogu reći danas da kada gledamo u cijelu situaciju i na jedan način sudjelovanje, pogotovo ove konkretne pastoralne i sad aktivnosti u kojoj mi sudjelujemo, da zaista to ima smisla zato što mi kao svećenici dolazimo u kontakt sa ljudima koji su evo zainteresirani za ovaj vid. Naravno, oni zahtijevaju u tom svom hodu i onaj molitveni dio, pa onda i svetu misu. Pogotovo branitelji
koji su bili sudionici Domovinskog rata, koji su bili u tim prostorima, djelovali u tim prostorima, hodali tim prostorom, pa onda i borili se sa neprijateljem, koji žele za te svoje prijatelje, evo, baš na tom mjestu prikazati svetu misu za njihove duše. I onda je tu jedna, ja bih rekao, povezanost i želja i nas da tu sudjelujemo. Naravno, e sad, ne može tu sad svaki svećenik se gore popeti, jel? Tu opet je pitanje i mogućnosti ko to fizički može, ali nije to tako i jednostavno. Ali većina nas, koliko ja znam, evo, do sad se tu, ja bih rekao, prošetalo nas nekoliko, pa evo, vjerujem da mnogi mogu se popeti, ali opet oni baš, ja sad reći, ona neka teška kategorija, njima će to biti malo teže. Možda u nekoj budućnosti ih se bude moglo nekakim helikopterom prebaciti, ali za sada, jel, ja bih ipak savjetovao da to budu ljudi koji su i u nekakvoj fizičkoj kondiciji, da se ipak gore mogu popeti, a ne da imamo, ne znam, nekih problema usput. Meni je zanimljivo ovdje spomenut, kad je u pitanju uloga svećenika u ovom hodu, jedna priča iz života pape Ivana Pavla II, pape Vojtile, u jednoj knjizi koju sam ja pronašao od Enrika Marinellija iz 2007. A on je objavio knjigu Papa Vojtila i general. I sad kaže da je u ljeto 1988. papa Ivan Pavao II sa jednom skupinom, pošto je on u svom životu dosta planinario, ljetovao je u Dolomitima. I kaže, nakon toga što su se popeli do planinarskog doma Kalvi na 2164 metra, zanimljivo je da je papa želio nastaviti dalje. Tako piše u toj knjizi, kako bi osvojio vrh te planine Prealba. I naime, na 2694 metra se nalazi taj jedan planinarski dom i križ koji podsjeća kao da Krist bio među nama za spas cijeloga čovječanstva. Evo tako stoji u toj knjizi. I kažu da u knjizi ga je monsignor Stanislav Điviš odgovarao tog pothvata i govorio mu, sveti oče, možda da ipak odustanete, da ne idete. Jer tu se na tom jednom dijelu nalaze i ona čelična užad gdje je potrebno preći jedan ponor koji je dubok više stotina metara. Oni su se stvarno uplašili. I taj general koji je evo, i to dijelo napisao, isto se bojao, nije htio ići gore. I onda je papa izrekao svoju poznatu izjavu gdje je rekao, kaže, general i doktor ostaju na ovome mjestu gledati papu koji će doći do Kristova križa i moliti za dobrobit čovječanstva. Evo, on je došao na vrh, približio se križu, dotaknuo ga, zagrlio. Prema tom autoru kaže da je izmolio tri puta slava Ocu, pokoj vječni i na kraju Kraljice neba. Pa evo, to je jedna vid i njegova života svetog Ivana Pavla II, koji je doista bio aktivan u radu s mladima još u Poljskoj, a onda kasnije u svom životu vidimo kako je volio planinariti. Tu je uspio spajati taj pastoralni vid rada s ljudima, kontakta sa tim planinarima i na jedan način onog, ja bih rekao, duhovnog što im je on htio donijeti među sve te sudionike. Evo, to bi ja prikazao u smislu jednog svećenika planinara. A htjela sam ja, eto, kao pokad-kad hodočasnica, zapravo primijeti se nekad kad dođu ljudi koji su, recimo to već u poznijim godinama, da zapravo se tijelo postaje duša. Da, da je duša ta koja nosi, a tijelo... Naravno, i to je jedna od opcija. Da čovjeka povuče da se može popeti gore. Da, naravno, treba imati motivaciju, tako? Tako je. E sad, da malo čujemo od vas, ko je zapravo taj koji dolazi, koji ima motivaciju? Jesu li to djeca hrvatskih branitelja, djeca poginulih? Ko su ti ljudi? A ja vjerujem da nije samo to zapravo, da praktički ne dolazi onda samo da se sve završi u tom jednom istom krugu, nego da i dolaze, ja vjerujem, mladi ljudi koji bi htjeli čuti tko su oni koji su stvorili ovu našu Hrvatsku prelijepu domovinu. Tako, evo, htio bih ispred
udruge su organizatora, znači Hrvatsko planinarsko društvo Gora i udruga specijalne policije Grom Karlovačke županije. I ovaj pohod pokrenula i osmislila kao planinarski pohod, pohod zahvale, ali i edukativni pohod. U zadnjih nekoliko godina sve više susrećemo velik broj, reći ću, mladih, ali i mlađih koji nisu bili sudionici Domovinskog rata. Planinare, hodaju po Velebitu, poznaju Velebit jako dobro, ali nisu upoznati sa dijelom povijesti iz Domovinskog rata. I onda smo ovaj pohod upravo tako osmislili da odaberemo jednu trasu hoda koja je atraktivna, uspon evo na samo Sveto brdo, izgleda vrlo impozantno, ali je u stvari vrlo jednostavan. Od ovog mjesta, evo gdje je hrvatska zastava, do samog vrha ima sat i pol uspona, ne tehnički zahtjevnog, ali možda malo napornijeg. Moram napomenuti da su se gore na vrh popeli invalidi Domovinskog rata od 80, čak neki i 100%. Popeli su se ljudi kojima je vrhunac bio Savski nasip ili kako se ono zafrkavamo u Slavoniji Krtičnjak. A došli su gore na vrh, onda su se sami sebi iščuđavali kako su došli do gore. Evo kad vi hodate, evo ovo je sam vršni greben, kad hodate u grupi od 100-200 ljudi, hod vas ponese. U zadnje vrijeme pozivamo prvenstveno djecu branitelja koji su bili na Velebitu. Puno branitelja se zatvorilo u sebe, ne priča o tome gdje su bili, kako je to bilo. To čak nije ni potrebno. Ali bi bilo barem lijepo i dobro da svoju djecu jednom odvedu na lokaciju gdje su ratovali. Prvenstveno što je ovo predivna izletnička lokacija. Znači, ovo nije neko, ajmo reći, tužno mjesto koje asocira na bol i tugu. Velebit je sam po sebi prekrasan. Znači, jedan prekrasan izlet, a opet budi neke malo i teže uspomene kod branitelja koji se opet prisustvom na ovom pohodu više okreću sreći i veselju, a ne nekoj tuzi velikoj. Evo ovdje baš na slici pripadnici Karlovačkih gromova, evo ovaj gospodin sjedi, s njim već godinama dolaze njegova djeca. Možda ove ili iduće godine će doći njegov unuk. Važno je za reći, evo, dotični gospodin trči maratone, Karlovački cener. Znači, puno ovih branitelja od specijalaca Tigrova pa nadalje su rekreativci, trče maratone, bave se raznim sportovima. Znači, ljudi su u kondiciji, drže do sebe. I shvatili su da su se opet vratili na svoj Velebit, ali u jednom drugčijem, mirnijem okruženju. Tako da nama kao organizatorima to predstavlja veliko zadovoljstvo kad te branitelje okupimo na njihovom bivšem frontu, ali tu nema razgovora o frontu. Tu stvari jedna velika fešta na otvorenom. Evo, čak imamo i velebitski bend koji animira svetu misu. Svake godine nas bude sve više, nekad bude samo gitara. Evo, ovdje nam je i violina bila. Tako da, evo, da se nadovežem na sliku. Znači, ovdje na Velebitu jedna pjesma ima posebnu težinu kad se od Vice Vukova Tvoja zemlja odsvira. To je jedan poseban trenutak. Ljudi komentiraju, ajme, koliko dugo ovu pjesmu nisam čuo, i onda ju čujem na Velebitu. Tako da, pogotovo kad shvate da su na svetoj misi podno Svetog brda. To su tako ti posebni trenuci koje doživljavamo na pohodu. E, Josipe, sad, ono, kad sam ja vas dvojicu vidjela, mislila sam, jao, što ću ja sad? Pa to su mladi dečki, što će mi oni pričati o tome što se dogodilo? Ali evo, dobro je što zapravo se to što se dogodilo zapravo i na ovakvim mjestima i na ovakav način prenosi mladim naraštajima, mladim ljudima koji su možda tad bili djeca, koji su se rodili, rođeni poslije. Evo, što mi od vas koji ste član Planinarskog društva i koji je u organizaciji pohoda možemo saznati tko su ti većinom mladi ljudi koji su poginuli braneći Hrvatsku domovinu? Branitelji Velebita su bili hrvatski policajci, hrvatski vojnici, intelektualci. Za početak bih htio reći, znači, prvi ljudi koji su došli, stupili vojnom čizmom na Velebite da ga obrane, su bili policajci iz Lovinca i planinska satnija Velebit. Su bile prve postrojbe koje su gore došle i postavile neku crtu obrane.
Na to su se nadovezala specijalna policija, poslije Tigrovi, pa gardijska brigada Vukovi, termiti, brojne brigade. Tu treba napomenuti i svakog civila ispod Velebitskog sela koji je u doba Domovinskog rata na konjima dovozio hranu braniteljima. Treba također napomenuti svo medicinsko i liječničko osoblje koje je dolazilo na Velebit brinuti o braniteljima, čak i vršiti rutinske operacije kod ranjavanja. U tim planinarskim skloništima, tada su to bile najobičnije drvene barake, to danas kad se gleda, to izgleda onako smiješno. Pod nekim sa baterijama ovako se svijetli, mjesto koje se operira, bez nekih sterilnih uvjeta, ali to je sve funkcioniralo. Evo, na ovakvim nekim pozicijama boraviti zakopan u snijegu i ledu, to su evo tada mogli upravo lovinački policajci, koji su lička djeca, ličani, koji su navikli na taj snijeg i led, i dakako pripadnici planinske satnije Velebit koji su bili istaknuti alpinisti, pripadnici Gorske službe spašavanja, sudionici ekspedicija na Mont Everest. Tako da stvarno mi kao planinari imamo čast se okupljati za ljude, u ovom slučaju evo i planinare ispred te planinske satnije koji su bili jedni od temelja obrane Velebita. A kako je pokojni general Bobetko rekao da je obrana Velebita, taj beden bio ključan za obranu skoro cijele Hrvatske, koje je držao Velebit, držao je stvarno veliki dio. Zato se mi kao planinari tim pohodom želimo zahvaliti braniteljima Velebita. Evo vi, Josipe, pokažete malo prema mojem kolegi, prema kameri, jednu i drugu knjigu. Na svu sreću zapisano je, a zapisano je ostaje. A ja ću za to vrijeme s veličasnim Ivanom. Evo, mogu to sad ponoviti kako sam zapravo ostala u čudu kad sam vas vidjela. Opet ću to ponavljati u odori. Ali nakon dvije minute razgovora sve mi je praktički bilo jasno. Možda par rečenica o vama zapravo, jer ono što vi danas radite nije uopće slučajno. Dakle, odakle ste, koliko ste godina imali kada je počeo rat, ima veze, sve ima veze. Dobro. Dakle, dolazim iz Slavonskog Broda. To je jedan od gradova koji svi jako dobro znamo da je bio isto napadan sa strane iz Bosne, danas Republike Srpske, dakle granatiran na redovitoj razini što topništvom, što avijacijom. S obzirom da sam rođen 84. godine, jako dobro se sjećam tih dana, tih vremena rata i trenutaka kad sam došao prvi dan u školu i onda su nam rekli ajdete sada kući jer krenula je zračna opasnost. Jel? Tako da jedan dio djetinjstva smo proveli, jako dobro se sjećam, u podrumima skrivajući se od svega toga što nam je prijetilo. Nekad nismo znali zapravo kao klinci što se događa. Nama je to sve bila onako nekakva igra, a zapravo je to bilo vrlo ozbiljno. Naravno, naši roditelji su u noćima dolazili sa punktova, tada kao gardisti, kao branitelji. I na jedan način taj dio života je obilježio tu i moje djetinjstvo. S druge strane, nekakav, ja bih rekao, sad rad zadnjih 11 godina u sklopu vojnog ordinarijata i djelovanja u Hrvatskoj vojsci je za mene s jedne strane bio izazov, pogotovo nakon rada na župi, a s druge strane jedna želja da doista tim ljudima koji danas su mladi profesionalci, koji na jedan način sasvim drugačije percipiraju i rad u vojsci i sve ostalo, da evo gospodina im približim u njihovom životu. Pogotovo što su to ljudi koji često putuju, koji su daleko od svojih obitelji, koji ne žive najčešće u svom kraju, već su delegirani da rade negdje u nekoj drugoj vojarni, ovisno o potrebama Hrvatske vojske. I evo, tijekom tih 7 godina u Gospiću djelovanja u prvoj motoriziranoj bojni Vukovi, imao sam priliku upoznati zaista onog, od onog najmanjeg, najmlađeg hrvatskog vojnika koji je tek došao u sustav i koji je počeo djelovati. Imao sam prilike zaista vidjeti kako je to od početka, kako izgleda njegov život, na koji način
on djeluje u svome radu i onda ono, ja bih rekao, udaljenost od kuće, naravno misli za domom, za svojom obitelji i imati priliku evo, njima na dnevnoj razini imati sve te mise, molitve, blagoslove, zajedno s njima živjeti, okusiti taj život i onda evo i otići u jednu mirovnu operaciju u Afganistan zajedno s njima i vidjeti na koji način izgleda to, na koji način, s kojim elementima se oni susreću. Evo. I naravno, ova sada inicijativa je jedan element u koji se i mi iz Hrvatske kopnene vojske želimo uključiti aktivnije ove godine. Tako da će sudjelovati jedan izvjesni broj vojnika u ovome. U jednoj poveznici između braniteljske populacije, koja je zapravo bila, ja bih rekao, kreator današnje Hrvatske vojske i Hrvatske policije i njih koji su danas mladi profesionalci, koji evo, na jedan način upoznaju sad te tvorce, kreatore onoga njihovog zvanja u kojem oni djeluju i onda onih koji su dali svoj život na tim mjestima za upravo današnju slobodnu i neovisnu Hrvatsku. I ja bih rekao da je to jedna sjajna inicijativa gdje će oni kroz hod, pa i ono što je vojniku u naravi, a to je da je aktivan, da želi postići određeni cilj, da navikuje biti pod, ja bih rekao, opterećenjem, da stegom, i da onda postigne taj cilj gore doći na Velebit i s druge strane upoznati usput ljude koji su možda bili dionici određenih gardijskih postrojbi, dionici nekakvih specijalnih snaga, danas su umirovljeni i onda vidjeti pod kojim uvjetima, u kojim okolnostima, na koji način su oni se tu snalazili, radili, evo, borili se protiv neprijatelja, u krajnjoj liniji oslobodili Hrvatsku i danas mi imamo slobodu. Mislim da danas jako dobro postajemo svjesni kao državljani ove zemlje što znači imati slobodu i koja je to cijena imati slobodu kad vidimo ovu situaciju rata u Ukrajini. Dakle, gdje u asimetričnom ratovanju jedna velika sila napada dobro opremljena, napada jednu zemlju i želi joj, evo, oduzeti slobodu. I tu situaciju smo mi imali nekada, samo što današnji klinci, djeca nisu toga bili svjesni jer nisu još bili ni rođeni. Današnji vojnici, mnogi nisu bili u ratu, rođeni su nakon rata. I zato evo, ovo je prilika da oni isto sudjeluju. Ovo ja ih i ovim putem, iako su dobili plakate i trebaju se javiti svojim kapelanima u urede, i ovo je prilika da ih pozovem evo, da se prijave u kapelanije i da se prijave za ovo hodočašće i da sudjeluju u ovom hodu na Velebit ove godine i da doista upoznaju ne samo planinu, nego da upoznaju i ljude koji su svoj život darovali za ovu domovinu. Velečasni Ivane, kad ste spomenuli da ste iz Slavonskog Broda, da ste tad bili dijete, ne možemo ne spomenuti ono što se događalo u Brodu, da je naime dosta brodske djece poginulo u vrijeme Domovinskog rata, da danas na njih podsjeća doista jedan lijepi spomenik na kojem se komemorira. Da, mi znamo, dakle, taj dan kada je, mislim da je Luna ili granat, Luna da je pala na ovaj igralište gdje su bila djeca i doista to se pamti u Brodu kao jedan katastrofalan događaj. Samo dokaz koliko neprijatelj, odnosno agresor, nije birao ciljeve. Dakle, koliko je zapravo želio uništiti sve što je bilo hrvatsko i vjerničko u istom smislu. To dokazuju svi naši gradovi, prekomjerna granatiranja, uništavanje i ljudi i imovine i protjerivanje svega što je bilo hrvatsko. I danas, evo, to opet vidimo i u Ukrajini. Istu tu priču i doista se čudimo da u 21. stoljeću se tako nešto uopće može događati. Da ljudi jednostavno to nisu kadri, ja bih sad rekao i način vođenja ratovanja, nekakve ženevske konvencije, da to pojedinci koji su odgajani u vojnim školama nisu danas kadri primijeniti u tom tehničkom radu. Čudim se nekada. Ali zato je na nama da mi kao
kapelani, isto s duhovne strane, utječemo na naše buduće časnike, na naše vojnike, da oni stvarno budu dostojni tog poziva i da vrše svoju službu na najvećoj mogućoj visini, kao što su i naši branitelji 1991. i 1995. u svim tim operacijama, evo, časno vodili to, obranili nas i onda dali nam ovu slobodu. Kako nam nikad više niko ne bi mogao napraviti to što su nam napravili, jeli, u Slavonskom Brodu, da su nam gađali civilne ciljeve i ubijali djecu. Malo ćemo mi o toj službi nekad, ta služba i sad, jer se ja jako dobro sjećam 1991. godine kako je ta služba izgledala. Ali evo, da čujemo malo Josipa. Josipe, vi ste isto mlad čovjek. Otkud vi zapravo imate interes baš da organizirate ovako nešto? Vjerojatno ste isto dijete rata. Ja sam 79. godište. Znači, rat sam dočekao sa 12 godina. Kako je otac bio aktivan časni Hrvatske vojske, uključen u obranu Siska, dolazim iz Siska. Majka je bila u Crvenom križu, zbrinjavala, dočekivala izbjeglice s Petrinje, Gline, sa Banije. Roditelji nisu mogli paziti toliko na nas, pa smo jedan dio 91. i 92. proveli kod rodbine u Zagrebu. Upravo te 91. godine u pokušaju proboja u Hrvatsku Kostrnicu nam je poginuo bliski obiteljski prijatelj, koje je svima nama cijelo vrijeme u mislima. I jedne godine, točno prije 6 godina, kad sam hodao jednu dužu turu po Velebitu, baš uoči Male Gospe, uoči pogibije Marija Šalića, baš mi je Mario nekako bio u mislima i sudjelovao sam već na pohodu Dragon zbjega Lovinačkog kraja. I razmišljao sam baš na tom zadnjem dijelu Južnog Velebita, kad sam došao do spomen ploče gdje je Ozren Lukić, speleolog, pripadnik planinske satnije, poginuo. Pala mi na pamet kako bi bilo dobro napraviti nešto planinarsko, ali opet za branitelje, samo da je bazirano na branitelje. I tako, malo razmišljajući o Mariju, o Ozrenu Lukiću i svim tim drugim dečkima, tako rodila se ta ideja. Kako sam odrastao uz oca branitelja, časnika, naravno da sam bio upoznat sa svim trenucima situacije. I tada kao dijete, danas je možda apsurdno da otac dijete od 12, 13, 14 godina da govori neke stvari, da dijete ima te neke spoznaje, ali tada su bile normalne. Danas možda ne bi. Danas pazimo šta da nam djeca gledu na televiziji. A mi neki, ne opet svi, smo, nažalost, neke stvari što vidjeli uživo, neke stvari preko televizije, osjetili emociju od druge osobe, to ti ostane do kraja života, samo opet to kanaliziraš i okreneš se u dobrom, pozitivnom smjeru. I tako s tim mislima, upravo Miro Palajca iz Gromova, iz udruge specijalne policije, razgovarali smo kako osmisliti i pokrenuti taj pohod da napravimo neku kemijsku formulu koja bi super odgovarala za taj pohod. Pa smo okupili Željka Hajtoka, pripadnika Prve gardijske brigade Tigrovi i sada, nažalost, pokojnog Željka Avdagića koji je bio iz planinske satnije Velebit. I tako smo se ono okupili, specijalac, Tigar, planinska satnija i ja kao civil planinar. I onda smo iznijeli ideje o samom tom prvom pohodu koji nam je super ispao. Okupilo nas se 110, ako se ne varam. Čak smo htjeli evo na vrhu Svetog brda imati misu, ali kad smo došli do Dušica, shvatili smo da puše, da nije baš idealno, pa smo ipak imali dolje na Dušicama, što je bila dobitna kombinacija. Na drugom pohodu, to želim napomenuti, došla je grupa vukovarskih branitelja, ali ne samo branitelja. To su branitelji koji su prošli logore, koji su svi 80 ili 100% invalidi, koji su pješke od tog dijela gdje završava Makadamska cesta došli do Dušica. I onda kad ljudi tako znaju reći, joj, koliko ima hoda do tih Dušica, onda znaju napomenuti, e, znaš onog branitelja? Znam. E, on ti je tamo došao sa štakom. Stvarno? E, da. Ako je došao on, možeš i ti. I onda ljudi, aha, onda ipak mogu. Evo, neki ljudi koji kažu imam problema s kilama, s tlakom, s disanjem, ne mogu se ja popet do gore. Dođu. Ponese ih.
To je to, taj da. Dio, ta komponenta duše. Jeste možda bili na Dinari, isto bude jako lijepo. Kada sam... Tako, na Dinari sam bio u sklopu planinarskog izleta, ali nisam imao priliku hodati onaj put Oluje u nezgodnom je periodu, ali nadam se da ću jedne godine moći. Ali to je isto, da, treba napomenuti. Znači, isto jedan planinarski pohod kojim se odaje počast braniteljima s planine. Ali ipak u to vrijeme osvojiti Dinaru, boraviti na Dinari, ratovati na Dinari je bilo za jedan vrhunski hollywoodski film. I, evo, ali da. Nažalost, stvarni život bio, da. Upravo to, ne znam, evo, baš smo jednom prije još sa veličasnim Dujem komentirali. Amerikanci snime film blockbuster. O spašavanju slona. Bilo koji rat, da li je to vjetnamski, drugi svjetski rat, i to je vrhunski. Znači, to je toliko nabijena emocija. Mi samo na Velebitu, evo imali su priliku pogledati ove nestale, pa mi planinari to volimo gledati iz tog planinarskog gledišta, ona prepoznajemo ovaj dio, prepoznajemo onaj, zanimljivo nam je to zagledati. Ali kad bi u Hrvatskoj se mogao snimiti film, kad bi postojala tehnika, mogućnost, da se na Velebitu snimi film o ratu na Velebitu, mislim da bi se američka kinematografija mogla stvarno sakriti u mišu u rupu. Samo smo ipak mali narod, opet srčani, čestiti, ali nemamo tu priliku i mogućnost takav film snimiti. Zato ovaj pohod idealan da neko tko ne zna što je Velebit, kakav je Velebit, da ga ovom prilikom upozna. Mi planinari s guštom odlazimo, guštamo se na suncu, na buri, zafrkavamo se na buri, stanemo pa vidimo hoće nas bura držati. Volimo snijeg, krplje, dereze, cepine, sve je to atraktivno, sve je to super. Ali dečki gore na Velebitu se nisu guštali. Oni su gore bili silom prilika, jer su to morali, ali i htjeli. E onda kad mi pričamo tako o svojim guštima na Velebitu, onda samo tu treba povući neku paralelu. Joj, kako nas je propuhala bura na onom izletu, a neka dečki iz bunkera nisu mogli izići po par dana, zato su nanosi snijega bili nenormalni. Zato je taj Velebit takva jedna čudesna, kako branitelj voli reći, sveta gora, koja donosi toliko lijepih priča, nažalost i tragičnih. I upravo nam to taj pohod daje jedno sjećanje u pozitivnom okruženju, boravak u prirodi, za vjernike sudjelovanje na svetoj misi. Na pohod dolaze i ateisti. Pa evo, čak jedan branitelj koji čak mislim da je rodom i porijeklom pravoslavac, ali nikad nije prakticirao vjeru, bio je na svetoj misiji pa je baš komentirao: "E, ovaj pop je na misiji tako dobro pričao, baš je dobar tip. Sve što je rekao bilo mu je na mjestu." Baš me bio fascinirao taj čovjek. A znam da nema nikakve dodirne točke sa crkvom, sa vjerom, ali njega je tada veličasni Duje baš ga bio borio s nogu. To je bio taj trenutak i drago mi je da takvi ljudi dođu na pohod i da upoznaju Velebit. Ovo kad spominjete film, zapravo scenarij je već napisao život, samo treba prenijeti na platno, stimiti to. Da. Ali očito da je to u ovoj državi problem, ali vjerujem da će doći vrijeme kada će se ipak i na taj način mladima pokazivati što se u njihovoj domovini događalo, kroz što su njihovi djedovi, pradjedovi prolazili. Evo, koliko imam saznanja, baš povjesničar Tomislav Šulj, koji je autor knjige Planinske satnije, znam da je sada snimao neke materijale baš sa pripadnicima Planinske satnije na Velebitu. Išli su na lokacije gdje su stvarno bili položaji i bunkeri. Snimali su neki materijal, pa je samim tim tehničarima bio problem doći do gore, opremiti se adekvatno. Kad onda pitaš te ljude, a kako ste vi bili gore? Oni kažu, pa lijepo. Jer njima je to bilo tada normalno, dok drugim ljudima je to neobjašnjiva priča kako uopće doći na Velebit, boraviti gore, a kamoli ratovati. Evo primjerice Gromove, da je neko pitao prije nego što je krenuo rat i rekao gdje će završiti, vjerojatno bi se dobro zamislili hoće li ići. Baš u razgovoru sa specijalcima. Znači, kompletna obrana Hrvatske i razvitak obrane je potekao iz Hrvatske policije. Od jedinice za posebne namjene je postala specijalna policija iz koje su nastali sami Tigrovi kao prva gardijska brigada. Znači, hrvatski policajac je bio temelj obrane Hrvatske.
i od Krvog Uskrsa, Pakraca, svih drugih akcija, Topuskog, Gline, Petrinje, specijalci se nikad nisu nadali da će završiti na Velebitu. I to je svima bio trenutak, ono, kud sam ja to došao? Baš u razgovoru s nekim specijalcima kaže, aj mi samo zapivaj Vilu Velebita, ono, diže mi se tlak od te pjesme. Ali opet kad prođe 20-30 godina nakon rata, onda ta pjesma opet vrati tu iskru u srce. A dok planinska satnija Velebit, to je bila satnija sa, mislim, 70% intelektualaca, liječnika, profesora na fakultetu, apsolvenata, doktoranata, koji su svoje radne obveze, poslove ostavili, uzeli svoju alpinističku obranu, opremu i došli na Velebit, ali su shvatili da jedino oni mogu doći gore. I onda kako je to bio razgovor sa lovinačkim policajcima i planinskom satnjom, ovi iz lovinca su gledali ove ko svemirce. Su oni došli u onim pancericama, alpinističkoj opremi, dok je Ličan došao, ličke čarape, onaj kožur na sebe, pa kad se to namoči od snijega i leda pa promrzneš, a planinar ima brzo sušiću, profesionalnu opremu, pa je to bio ono susret dvaju svjetova. Ali u stvari jedni bez drugih nisu mogli. I upravo su ti branitelji, lovinački policajci iz Svetog Roka i planinska satnija dočekali i uveli specijalnu policiju na Velebit, gromove, poslije vukove, termite i sve druge branitelje koji su dolazili braniti. Tako govorite da ono, u nekom trenutku imam dojam kao da to gledam svojim očima, a isto kao i velečasni. E sad, vojni kapelan 91. sigurna sam da ste s nekima od njih razgovarali i vojni kapelan danas nije isto, naravno. Naravno, kad živite sa svećenikom koji je bio vojni kapelan 91. godine, onda imate priliku upoznati stvarno taj svijet. Ovom prilikom ih i pozdravljam od prečasnog Tadije Prajenča do časnog Stipe Zebe i svih onih koji su stvarno bili zaduženi i djelovali tada tih godina. Prvo kao župnici koji su se našli u vrtlogu rata, onda kasnije kao vojni kapelani. Zaista njihov život je bio obilježen da se iz jednog aspekta župnika morao brzo prebaciti u aspekt dušobrižnika koji je povjeren za vojnike. Naime, nije nepoznanica da svi ti gradovi koji su bili pod opsadom, pogotovo nakon Vukovara, kada se shvatilo da se gradovi ide etnički čistiti, da su većina tih gradova pomalo izvlačili stanovništvo i tako da bi ostali zapravo samo vojnici. Određen broj župnika je naravno ostao uz te vojnike i oni mogu reći da su bili prvi utemeljitelji vojni kapelani, a naravno i sam predsjednik Tuđman je tražio od tada kardinala Kuharića ne bi li dobio nekoga ko bi bio povjerenik i tu je onda zapravo i vojni ordinari Juri Cezarinac koji je dobio tu da bude zadužen aktivnost za dušobrižništvo tijekom rata. Iz tih temelja nastaje i vojni ordinarijat ugovorima između Svete Stolice i Republike Hrvatske 1998. godine. I evo onda idemo prema jednoj profesionalizaciji vojska je na taj način i dušobrižništvo, odnosno vojne kapelanije, prate dalje razvoj prema NATO-u i danas možemo reći da mi surađujemo i na međunarodnoj razini sa ostalim kapelanima iz mogu reći ostalih nacija, ostalih vojski. Pa evo sad, baš ovih dana, ima to i na IKI, je naš kapelan dolje koji je trenutno u misiji na Kosovu, evo, u suradnji sa poljskom vojskom dobio odlikovanje od poljskog vojnog ordinarijata i tako je. Ostvaruje se jedna i međunarodna suradnja. I na jedan način mi sada, nakon što su ti utemeljitelji koji su morali zapravo se brzo snaći u ratu i djelovati, možda i ne sa tolikim znanjem u vojsci, samo ono što su možda pokupili kao mladi svećenici prije, odnosno bogoslovi dok su bili u JNA, morali su, evo, na jedan način pripomoći tim ljudima koji su se našli u tom vrtlogu rata sa svojim, ja bih rekao, i misama, pogotovo u skloništima i obilaziti ih. Pa evo sam, to sam našao u jednom promišljanju pokojnog Josipa Šantića koji je
bio prvi generalni vikar vojnog ordinarijata koji u tom promišljanju, u krunici i duhovnosti u Hrvatskom domovinskom ratu iz 1999. godine, gdje piše da je sam vojni ordinari podijelio što on zna oko 700.000 krunica. E, to sam htjela da svakako napomenete. Ja se ne mogu ne sjetiti, moram ga spomenuti. Znam da ih ima više, ali evo Frantu Kukavicu i to koliko je on krunica podijelio na istočno-slavonskoj bojišnici. Mi smo, ja bih rekao, jedan identitet tog branitelja koji nosi krunicu oko vrata i evo oni to svi spominju. U situacijama teškoća, problema kojima su se našli, gdje im ljudi, prijatelji ginu oko njih, gdje sami danas govore koliko ih je zapravo vjera u tim trenucima spasila i koliko im je bila bitna u njihovom životu. To nije sad neka floskula. Moramo shvatiti, danas ljudi to znaju upotrebljavati kao neku floskulu. To je zaista realnost. Ti ljudi sa tim tehničkim sredstvima koje su imali suprotstavi se tako dobro naoružanom agresoru i na kraju izvojevati pobjedu, pa ja to u današnjem vojnom smislu samo mogu reći kao jedno čudo. Jer što je to njih nosilo, što je to njima davalo snagu, ja ne mogu drugo misliti nego sama vjera, molitva, Bog u tim trenucima da oni i Gospa koju su se utjecali kroz molitvu krunice. I tu krunicu nose oko vrata, to nisu nekakve izmišljene stvari. To vidimo na mnogim dokumentarnim videima iz toga vremena, na slikama. I danas, evo, kad imamo profesionalce koji idu na određene obuke, mi smo evo skloni i njima tada podijeliti opet krunice kao jednu uspomenu, ali i da im bude, ja bih rekao, i molitva u tim trenucima hodaju, pogotovo ovo što recimo svake godine ide se od Knina do, odnosno od Udbine do Knina, gdje onda oni kroz, mislim, 80 km središte za razvoj vođa zaista sudjeluju i na samoj Udbini dobivaju tamo jednu krunicu i to je jedna uspomena na isti način kao što su kapelani tada, župnici, dijelili vojnicima, braniteljima u ratu. Tako i danas mi želimo potaknuti u njima tu vjeru koja, mogu reći, da je pogotovo sada kada sudjeluju u nekim operacijama daleko od svojih obitelji jako bitna. Jer ona zadržava njega u njegovoj duhovnosti jakim da se može suočiti sa svim onim s čime će se susresti. I mislim da je sam dokaz u Domovinskom ratu da usprkos svim tim nedostacima tehničkih sredstava, usprkos i ovim mjestima gdje su morali boraviti, gdje si čovjek postavlja pitanje isto iz razgovora s nekima koji su gore bili iz specijalne policije, kako su oni pod tim vremenskim uvjetima, na takim minusima. Ja sam živio u Gospiću 7 godina, znam kakvi to minusi mogu biti. A di kad su gore na samom vrhu ili tamo kod Visočice i Svetoga brda, dakle, si postavljaš pitanje kako su oni mogli, koja je to snaga u njima bila da su oni to izdržali. To je nevjerovatno. Veličasni Ivane, 1991. godine doista su rane bile duboke. Svaki dan su ginuli suborci, ginuli su susjedi, ginula su djeca. 1995. je nekako, naravno, cijelo vrijeme niko uopće nije sumnjao da mi nećemo pobijediti, da nećemo imati svoju državu Hrvatsku. 1995. nakon akcije Oluja, ko nam je bio ravan? Nitko. Međutim, kako su godine prolazile, nekako su svi gurali branitelje u zapečak. Nekako, posebice oni koji nisu razumjeli, nije ih zanimala 1991. godina i nije ih zanimala, a nažalost ih ni danas ne zanima Hrvatska država. A šteta što barem ne poštuju ako je ne vole, ali to sve skupa nije bitno. Koliko su ovih 30 godina rane iz 1991. zbog strahota koje su vidjeli zacijeljene i koliko je to ostavilo tragove, primjerice, na djeci branitelja koji su isto u odorama? Mogu reći da rade se određene istraživanja na tim razinama. Vidio sam i da Ministarstvo branitelja radi jako puno, pogotovo na jednoj palijativnoj skrbi za branitelje. Da, sad su to već generacije koje su. Da, dakle, u tom aspektu oni su svjesni koja je to populacija,
što su ti ljudi proživjeli? Pa oni sami koji su dio tih ministarstava su svjesni da ta populacija dolazi sada u jednu razinu gdje vidimo da je velika smrtnost. I to su oni u svojim istraživanjima već otkrili. Mi imamo istraživanja kvalitete života branitelja gdje oni isto pronalaze određene elemente vrlo problematične. Ono što ja mogu reći s terena, ja primijetim da moji vojnici, moji djelatnici s kojima radim, malo idu na počasti poginuli, odnosno braniteljima koji umru. I ta brojka je svakim danom sve veća i veća, što znači da s tim ljudima je, i to sam više puta spomenuo, potrebno stvoriti jedan pastoralni vid rada, da se uključimo više u to, da vidimo što je tu potrebno s njima raditi da bi zacijele određene rane. Naravno da postoje određena iskustva izvana. Amerikanci imaju svoje iskustva, to je nacija koja je vodila jako puno ratova. Oni imaju svoje iskustva rada i mislim da neke stvari koje bi vidjeli u radu s njima tamo, da bi bile korisne i nama, da to usvojimo. I ono što je propisano, to je da se župe brinu za braniteljsku populaciju. Ali sad kažem, tu bi trebalo s jednog višeg aspekta stvoriti pastoralne programe koji bi župnicima bili korisni u njihovom radu, gdje se možemo onda i mi kao vojni kapelani iz vojarni uključiti u takav oblik rada i života. Stvarno, ti ljudi koji su dali sve što su imali, mladost, zdravlje za ovu domovinu i da ih sad mi ostavimo na cjedilu i baš nas briga što će s njima biti. Dakle, smatram to da drugi to jako dobro znaju cijeniti. Amerikanci, Njemci, Englezi cijene svoje veterane. Cijene one koji su dali u životu sve za tu domovinu, pogotovo one koji su dali život. Ali oni koji su ostali živući, koji danas žive, Amerikanci znaju reći njima svaki put thank you for your service. Hvala vam za vaše služenje. Možda sad ovih dana mogu osjetiti kad nekada u odori nešto idem obaviti, da su ljudi postali malo i počeli više cijeniti hrvatskog vojnika kad vidi što se događa u Ukrajini. Jer ih je strah što će s njima biti. Da ne daje Bože se ovaj rat ne bi proširio. Ali ja smatram da zaštitnici države, to su vojnici i policajci, da to treba biti cijenjeni ljudi koje ljudi, civili cijene. A ne da to budu nekak je šta on. Dakle, to su ljudi koji štite ovu državu, štite vas kao osobu, vašu imovinu, vaše zdravlje. U smislu da vas neko ne bi nešto naudio. I to druge zemlje vidim da jako cijene. I zato mi, koji smo slijednici braniteljske populacije, odnosno onih koji su stvorili Hrvatsku vojsku, cijenimo njihovo djelo. Cijenimo sve ono što su oni dali u svom životu, koliko su se trudili i da danas ih opet prepustimo nekakvom relativizmu, ja to smatram da bi to bilo vrlo loše. I smatram da upravo ovo, gdje će vojnici koji su profesionalni doći u kontakt sa nekim ljudima koji su stvarno bili tada u ratu, da je to oplemenjujuće i za te branitelje, u smislu da oni vidi ovo su sada ljudi koji nasljeduju mene u toj gardijskoj postrojbi i ovi mlađi koji upoznaju te ljude koji su zapravo tvorci danas Hrvatske vojske i Hrvatske policije. Mislim da je to prilika da i oni zacijele svoje rane u nekim stvarima gdje osjećaju se možda od bilo kojih elemenata u ovoj državi smanjeni, možda stavljeni na stranu kao nešto sekundarno, a ja ih smatram stvarno bitnima. Jer bez tih ljudi nas bi pregazili, osvojili i vjerujte mi, pitanje je da li bi mi ovdje živjeli, ko bi od nas bio živ. To i ljudi su vrlo brzo zaboravili to. I danas žive u nekakvom svijetu, pa to je eto prošlo. To je nekada nije prošlo. Evo, htio bih se nadovezati samo na Ivana. Mnogi internetski portali, tiskana izdanja, čak i televizijske kuće, kada se dogodi neki zločin, neki prekršaj, kazneno djelo, prvo što se napomene
da je to bio razvojačeni hrvatski branitelj. Pa se napomene da je bolovao od PTSP-a, pa se napomene da ima oružje. Slažem se. Činjenice koje treba navesti. Ali, kad se dogodi nešto lijepo, kad neko nešto uspješno postigne na bazi znanosti, sporta, gospodarstva, određena osoba, nikad ne kažu ta osoba je bila pripadnik, branitelj, policajac. To nikad ne spomenu. Svi su navikli da su branitelji umirovljenici sa super mirovinama koji se okupljaju na roštiljima, vrte janjce, odojke, piju i plaćaju muziku. Ali kad se civili, planinarsko društvo, kad se nađe, okrene odojka, profešta onako narodski, kako se kaže, to je normalno. Ali kad branitelji napravi negdje feštu, a vidi ih, oni piju, jedu i feštaju non stop. A uopće se ne pitaju tko sjedi među tim braniteljima. Dan danas velik broj branitelja uopće nisu u mirovini. To su, konkretno za Karlovac, uspješni zdravstveni djelatnici, liječnici, fizioterapeuti, profesori na sveučilištima, razni znanstvenici. Jako malo javnosti zna o članovima planinske satnije Velebit. Zašto ih stalno napominjem? Kad je zapovjednik i osnivač satnije rekao ajmo skupiti svoje znanja i mozgove, ajmo napraviti neki gorski zdrug. A pokojni deda koji je sudjelovao s nama u organizaciji mi je rekao čuj mali, mi ti nismo brigada od ovih naslikavanja, obljetnica. Mi smo svoje gore na Velebitu napravili i povukli smo se. Zato ljudi i ne znaju za njih. To su ljudi koji su danas pročelnici Gorske službe spašavanja, dan danas se bave alpinizmom, uspješni gospodarstvenici, sveučilišni profesori. Ali to nije interesantno. I onda dobijemo sliku ko su hrvatski branitelji. Problematična populacija. A niko se previše ne trudi da sliku braniteljima promijeni. I onda ljudi koji dođu po prvi puta na pohod, kad vide onako čovjeka u 50 na više godina, u super kondiciju, onako jakog, nabijenog, vojnička frizura, joj, vidi ga, hrvatski branitelj. Da, da. Duša od čovjeka. Da. Ali ono uvijek je, a oni se prešetavaju u tim majicama, moraju imati ta vojna obilježja. Pa te majice i obilježja su ponos. Čemu? Ako mi planinari možemo imati svoje planinarske oznake, zašto ne i branitelji imaju svoje? Sad ljudi misle, to je branitelj, on je 100% puknuo, da, da. Ima oružje, on je opasan za zajednicu. Upravo radi takvih brojnih portala, novina, TV kuća, koje na temelju pojedinih slučajeva stvaraju sliku cijele braniteljske populacije, mi na neki način s ovim pohodom vodimo jednu bitku. Da prikažemo ko su hrvatski branitelji. Da, i sad treba se dogoditi rat negdje drugdje da se zapravo vidi kakvo mi blago imamo i što je to blago činilo i koliko vrijedi. Upravo, baš smo nedavno razgovarali kad sam bio sa specijalcima na sastanku. Kažu, ok, pa nije svako bio za rat, nije bio svako za nositi pušku. I u redu, to treba poštivati. Ali onda ti koji nisu nosili pušku, nisu bili u ratu, sad oni pričaju kako je trebalo biti, što se trebalo dogoditi, što nije i šta je danas najbolje. Generali poslije bitke. Upravo to, najglasniji su. E sad imamo još 5 minuta, ne mogu vjerovati kako je brzo vrijeme prošlo. Idemo se samo malo osvrnuti na one koji, nažalost, taj pritisak nisu izdržali pa su digli ruku na sebe. Evo sad kako je počela pandemija. Nekako sad i rat u Ukrajini, misli su nam negdje posve drugdje. Ta je priča. Ja se iskreno nadam i brojka, makar mi je teško reći brojka, negdje pretpostavljam da se zaustavila. Gdje smo zakazali? Ko je zakazao? Zapravo smo zakazali svi, odmah da dam jasan odgovor. Svi smo mi zakazali. Posebice su mediji ovdje zakazali. Što učiniti? Evo, jedno od načina što učiniti je i pozvati na ovaj pohod i na mnoge druge, jer doista ljudi koji su prošli rat ne žele zaboraviti i usađuju to svojoj djeci da se ne zaboravi što je bilo 1991. Ne zbog sebe, nego zbog onih koji nisu izišli 1991. koji su ostali i čija je krv i kosti u temeljima ove naše prekrasne domovine. Smatram da, evo, kao što ste sami rekli,
da svi ti ljudi su se ugradili u jedan mozaik koji mi zovemo Slobodna i neovisna Republika Hrvatska. Naravno, ti ljudi nisu pobjegli. Ti ljudi su ostali braniti domovinu i zaista mi i kroz ovaj pohod, a i kroz naše djelovanje pokušavamo pomoći svakome od njih u njihovom duhovnom aspektu da oni shvate da oni nisu nešto odbačeno sekundarno, nego da su zaista osobe kojima se i danas svaki hrvatski vojnik može diviti. Čak pokupiti neko iskustvo, vidjeti gdje su oni to djelovali, gdje su radili, na koji način, u kojim okolnostima, s čime. Kako Ukrajinci primjerice su proučavali, čuli smo, do temelje su proučavali što se u Vukovaru događalo, jer nažalost imaju zostalo i Mariupol. Pa evo i ono što se sad tamo događa, zaista neko ne može vjerovati u nekom vojnom smislu da neko vodi takav rat danas, ali evo, to je dokaz očito da nažalost, evo i sam Sveti Otac utječe, želi da se ta situacija promijeni, da evo, utječe i pokušava, zaista i u medijima što čitam, da se to zaustavi, krvoproliće, da se takav genocid ne čini, ali očito da i mi da nismo bili kadri i branitelji naši da nisu bili kadri zaustaviti to, pa neprijatelj ne bi odustao. Neprijatelj bi došao i uništio sve ono što mu je bilo hrvatsko. I sada danas, ja osobno kao Slavonac, često sam prije, dok nisam došao u Liku, meni je Velebit bio prostor koji brzo treba proći do Svetog Roka kako bi stigao na more. Evo iskreno. Dakle, to je za mene bio onaj prostor, to su planine, tu je potrebno brzo proći da bi došao dolje onaj zadarski dio i već si na moru. A zapravo, Velebit je nešto čudesno. To je jedna čudesna planina uz evo, mnoge branitelje koji su tamo poginuli, gdje neko kada hoda Velebitom će naći mnoge te ploče točno na nekim mjestima gdje su njihovi suborci, kolege, napravili tu ploču, ne bili se sjetili na onoga koji je točno na tom mjestu poginuo. I ja bih rekao za planinare jedna doista može biti i lagana planina, u nekim dijelovima gdje se možeš normalno šetati. Ma čak za sve. Da, a i može biti i vrlo jedno naporno iskustvo, sve ovisi koji dio Velebita odabereš. Tako da sam ja kroz tih 7 godina uvijek evo, s dečkima pokušao se gore penjati, otkrivati neke nove vidike i zapravo otkriti jednu Liku koju sam nekada brzo prolazio kao nekakav prostor koji mogu reći da je sada i kroz turističku zajednicu provučen i ljudima bliži, strancima koji dolaze, koji će danas ne više otići isto na more direktno, nego će se doći i u Liku malo vidjeti kako to izgleda, uživati u tom jednom planinarskom sistemu. A onda mi je žao da ti branitelji, ti naši profesionalni vojnici isto ne odluče se na to. Da evo, ne kažu, evo, taj vikend, tu subotu, ja ću uzeti svoj ruksak, uzet ću svoje čizme i idem vidjeti to. Idem to doživjeti. Mogu gledati televiziju, mogu sjediti za kompjuterom, mogu se igrati, ne znam, na kompjuter ili na PlayStation, a mogu ovu subotu otići, doživjeti nešto, upoznati ljude koji su bili na tom mjestu, vidjeti nešto prekrasno i popeti se na jedan planinski vrh. I osjeti duše ratnika koji su, evo, kojima možemo zahvaliti Hrvatsku. Velečasni hvala. I još samo vi, Josipe, ono osnovne podatke još jednom ponoviti. Evo, svi koji bi htjeli doći na pohod mogu na Facebook stranici ili na webu HPD Gora ili na stranicama specijalne udruge GROM, specijalne policije Karlovac, mogu naći podatke, kontakte za prijavu. Znači, pozvani su svi. Branitelji, planinari, rekreativci. Tamo će naći kontakte, mailove za prijave i dalje možemo dati sve potrebne informacije. Velečasni, hvala vam puno. Josipe, hvala i vama puno. A najviše hvala evo našim dragim gledateljima koji su bili s nama i sat vremena. Ja sam doista uživala i Hrvatska ima budućnosti. Srdačan pozdrav.